Izvolite sjesti, poslušaj monaka na koje stavljamo u svetu misu. Marija Soboljevski, sveto Ani za zdravlje, sreću i Božji blagoslov u obitelji, Đuđica Fredotović na svoju nakanu, Anđelko i Miloš Imunović, majci Božoj za zdravlje i Božji blagoslov u obitelji, Julka Šramek, po rođenju Isusovu za zdravlje u obitelji, Mladenka Gospi od brze pomoći za Bartula Bobana, Jaka Gačić, svetoj obitelji za zdravlje, sreću i Božji blagoslov obitelji, obitelj Marošić za zdravlje i Božji blagoslov obitelji, jedna osoba za zdravlje i Božji blagoslov obitelji, jedna osoba Gospi Sinjskoj na nakanu, obitelj Ban Gospi Sinjskoj na nakanu, obitelj Ban Presvete krvi Kristove na nakanu, obitelj Vojta srcu Isusovo i Marinu za mir, zdravlje i Božji blagoslov obitelji, Marija, zahvala Bogu za primljene milosti i zdravlje u obitelji, obitelj Jove Peranovića za zdravlje Strine Kate Filipović, jedna osoba za zdravlje prijateljice u čast Sveto Anti, obitelj Mlikota na nakanu. Željko Mišić, obitelj za pokojnog oca Stipu o četvrtoj obljetnici, sve pokojne iz obitelji Mišić, Milena Franović, obitelj za pokojnog muža Ivo o prvoj obljetnici, Stjepan Jurašinović za pokojnu Mariju Laferton i roditelje Ivana i Mariju i sestru Milku, Anđelko i Mila Šimunović za sve pokojne iz obitelje Šimunović i Maroš, Mila Šimunović i Mara Kozina za pokojnu sestru Nedu, Mato Rešković obitelji za pokojnu majku Mandu u obljetnici, Julka Šramek za pokojnog muža Miška, roditelje i sve pokojne iz obitelje Šramek i Tepeš, Marija Marković za svu pokojnu djecu, Marija Marković za pokojnu prijateljicu Mariju Badanjako u obljetnici, Ivanka Luketić za pokojnu nevjestu Ankicu, muža Franju i sve pokojne iz obitelji Luketić, Jaka Gačić za sve pokojne iz obitelji Gačić, Ljubica Dujo za pokojne roditelje Šteficu i Stjepana Dujo i za duše u čistilištu za koje se nema ko spomenuti, obitelj Grabovac za pokojne roditelje Ivanku i Franju Grabovac, pokojnog sina i sve pokojne iz obitelji Repovac, Hrgić, Grabovac, Dujo, Mitrović, Vidović, Šotić i Gligorović, obitelj Marošić za sve pokojne iz obitelji Marošić i Krepez, Maras obitelji za pokojnog muža Nediljka, Veselka Kovačević za pokojne roditelje i brata Stjepana Zubonja, Adam i Ljuba Grujičić za pokojnog prijatelja Vladu Šimunovića, Luka Pavlak s obitelji za pokojnu majku Ivu u obljetnici i sve pokojne iz obitelji Pavlak i Bubica, obitelj Ban za duše u čistilištu, obitelj Vojta za sve pokojne iz obitelji Vojtas i Valentić, Ivan Franješević za pokojnu sestru Ljubicu Đakić, Suzana za sve pokojne u porodici Patko, Tomić i Ćosić, Nada i Tomica Vukelić za pokojnog brata i šogora i Vožanić, obitelj Kozić za pokojnu Franju Obrovca. Izvolite ustati. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, Gospodin s vama. Braćo i sestre, slavimo blagdan krštenja Gospodinova. Ovim blagdanom i ovom nedeljom ujedno i završavamo božićno vrijeme, ulazimo vrijeme kroz godinu koje će trajati do pepelnice kada počinjemo korizmu i pripravu za blagdan Uskrsa. Danas kada evo slavimo blagdan krštenja Gospodinova, spominjemo se i svoga krštenja, važnosti toga sakramenta i što smo zapravo postali tim sakramentom, postali smo ljubljena djeca Božja. Pa na početku evo ove svete mise priznajmo Gospodinu svoje slabosti, svoje grijehe i zamolimo ga za oproštenje. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da se griješi vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas za djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Slava Bogu na visini i na zemlji mir ljudima dobre volje. Hvalimo te,
blagoslivljamo te, klanjamo ti se, slavimo te, zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje, Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože Oče svemogući, Gospodine Sine jedinorođeni, Isuse Hriste, Gospodine Bože, Jaganče Boži, Sine Očev, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Koji oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu. Koji sjedi s desne Ocu, smiluj nam se. Jer ti si jedini svet, ti si jedini Gospodin, ti si jedini svevišnji, Isuse Hriste, sa Svetim Duhom, u slavi Boga Oca. Amen. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, kod krštenja u Jordanu, Duh Sveti je sišao na Isusa Hrista, a ti si ga svečano proglasio svojim ljubljenim sinom. I nas iz vode Duha Svetoga na novo rodio za svoju djecu, daj da vazda ostanemo u tvojoj ljubavi. Po Gospodinu našemu Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje knjige proroka Izaije. O svi vi koji ste žedni, dođite na vodu. Ako i nemate novaca, dođite. Bez novaca i bez naplate, kupite i uživajte vino i mlijeko. Zašto da trošite novac na ono što kruh nije i nadnicu svoju za ono što ne siti? Mene poslušajte i dobro ćete jesti, i sočna ćete uživati jela. Priklonite uho i k meni dođite. Poslušajte i duša će vam živjeti. Sklopit ću s vama savez vječan, savez milosti Davidu obećani. Evo, učini to svjedokom pucima, knezom i zapovjednikom narodima. Evo, pozvat ćeš narod koji ne poznaješ, i narod koji te ne znao dohrlit će k tebi radi Gospodina, Boga tvojega i sveca Izraelova, jer te on proslavio. Tražite Gospodina dok se može naći, zovite ga dok je blizu. Nek bezbožnik put svoj ostavi, a zlikovac naume svoje. Nek se vrati Gospodinu, koju će mu se smilovati, Bogu našem, jer je velikodušan u praštanju. Jer moje misli nisu vaše misli i puti moji nisu vaše puti, riječ je Gospodina. Visoko je iznad zemlje nebo, tako su visoko puti moji iznad vaših putova i misli moji iznad vaših misli. Da, kao što dažd i snijeg s neba silaze i ne vraćaju se onamo dok se zemlja ne natopi, da bi dala sjeme sijaču i kruh za jelo, tako i riječ koja iz mojih usta izlazi, ne vraća se k meni bez ploda, nego čini ono što sam htio i obistinjuje ono zbog čega je posla. Riječ Gospodnja. S radošću ćete strpciti vodu iz izvora spasenja. S radošću ćete strpciti vodu iz izvora spasenja. Evo, Bog je spasenje moje, uzdam se, ne bojim se više, jer je Gospodin snaga moja i pjesma, On je moje spasenje. I s radošću ćete strpciti vodu iz izvora spasenja. S radošću ćete strpciti. Hvalite Gospodina, prizivajte ime njegovo, objavite narodima djela njegova,
razglašujte uzvišeno je ime njegovo. Zadošu tebe srci vodu iz izvora spasenja. Pjevajte Gospodinu jer je stvorio divote, neka je to znano po svoj zemlji. Kličite i radujte se stanovnici i sinovi, jer je velik među vama svetac Izraelov. Zadošu tebe srci vodu iz izvora spasenja. Čitanje prve poslanice svetog Ivana Apostola. Predragi, tko god vjeruje Isus je Krist, od Boga je rođen. I tko god ljubi roditelja, ljubi i rođenoga. Po ovom znamo da ljubimo djecu Božju kad Boga ljubimo i zapovjedi njegove vršimo. Jer ljubav je Božja ovo, zapovjedi njegove čuvati. A zapovjedi njegove nisu teške, jer sve što je od Boga rođeno pobjeđuje svijet. I ovo je pobjeda što pobjedi svijet, vjera naša. Ta tko god pobjeđuje svijet, ako ne onaj tko vjeruje da je Isus Sin Božji. On, Isus Krist, dođe kroz vodu i krv. Ne samo u vodi, nego u vodi i krvi. I duh je koji svjedoči, jer duh je istina. Jer troje je što svjedoči. Duh, voda i krv, i to je troje jedno. Ako primimo svjedočanstvo ljudi, svjedočanstvo je Božje veće, jer ovo je svjedočanstvo Božje kojim je svjedočio za Sina svoga. Riječ Gospodnja. Aleluja. Ivan ugleda Isusa gdje dolazi k njemu pa reče: evo jaganca Božjega koji odnosi grijehe svijeta. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje svetog evanđelja po Marku. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme propovjedao je Ivan: nakon mene dolazi jači od mene. Ja nisam dostojan sagnuti se i odriješiti mu remenje na obući. Ja vas krstim vodom, a on će vas krstiti Duhom Svetim. Oni dana dođe Isus iz Nazareta Galilejskoga i primi u Jordanu krštenje od Ivana. I odmah čim izađe iz vode, ugleda otvorene nebesa i duha poput goluba gdje silazi nanj, a glase zaori s nebesa: ti si Sin moj ljubljeni, u tebi mi sva milina. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Element vode, ili kako ga nazivamo, stvor vode, H2O, nekako kao da uzimamo zdravo za gotovo. U zemljama gdje nam je voda na dohvat ruke, samo jedan pokret rukom i dobijemo pitku vodu, gotovo na svakom koraku, ali znamo isto tako da nije svugdje po svijetu takva situacija, da negdje i do 10 km moraju pješačiti da bi kantu od 10 litara donijeli kući i kako bi onda tu vodu imali za taj dan, sutra opet tako, prekosutra opet tako i tako evo čitav život. Voda je evo jedan taj element bez kojega nema života. I kada pogledamo isto tako evo, veći gradovi, svi veći gradovi na ovoj kugli zemaljskoj građeni su uz vodu, tamo gdje su rijeke, dakle izvori pitke vode, tamo su se razvijale i velike civilizacije. U nekim dijelovima svijeta voda, odnosno rijeke, su jedine prometnice. U džunglama, u prašumama, voda, dakle rijeke, su jedina sredstva povezivanja među ljudima, jer su prašume inače neprohodne. Pa evo, upravo taj element, taj stvor vode, koji vidimo da evo je, možemo reći, prevažan za život, je i Bog sam uzeo da bude
sredstvo pomoću kojega ćemo evo postati djeca Božja, sakramenat krštenja, prvi sakramenat kršćanske inicijacije, sakramenat bez kojeg nema nijednog drugog sakramenta, kojim postajemo ono mistično tijelo Kristovo, o kojem govori apostol Pavao, prevažan je i za nas kršćane, koje u Boga odabire taj stvor vode, kako bi evo isto označio taj jedan novi početak, novi život u Isusu Kristu. A da to uistinu jest novi život, dovoljno je pogledati samo arhitekturu prvih kršćanskih crkava, tamo su oni prvi stoljeća, ima je nekoliko je na našoj Jadranskoj obali, kada pogledamo kako su građene krstionice, kako su evo nekako ta teološka poruka koja je unutar sakramenta krštenja nekako je ugrađena i u tu arhitekturu, jer i liturgijska arhitektura isto tako evo mora govoriti sama za sebe, mora nam pričati što se zapravo evo događa u kojem sakramentu. Tako da su evo te prve krstionice građene u obliku križa kao ukopane u zemlju. Imamo stepenice koje se spuštaju prema dolje i stepenice pomoću koji se uspinje gore. I kada bi se evo osoba krstila, ušla bi nutra u taj bazen u obliku križa, tamo bi bila krštena i onda bi izišla na drugu stranu po drugim stepenicama van, što bi evo ta teološka poruka, odnosno simbolika toga je ono isto što apostol Pavao govori krštenjem, dakle umiremo starom čovjeku, rađamo se novom, pa je to evo simbolika ulaska u zemlju, dakle kada čovjek umre, zakopa se ga u zemlju, ali evo kod krštenja se događa i taj uskrs, dakle ustaje novi čovjek preporođen u Isusu Kristu. Pa kada evo nekako razmišljamo i promatramo ne samo evo svijet danas, društvo danas, nego kada promatramo i crkvu i te neke običaje, obrede, liturgije, kako su, možemo reći, dosta pojednostavljeni, kako su nekako lišeni svih tih nekih znakovitih simbolika koje same za sebe govore. Danas kada pogledamo kod krštenja, malo 2-3 kapi samo se polije po glavi djeteta i to je to, dakle, gubi se evo možda jedna ta simbolika tog umiranja starom čovjeku i rađanja novoga čovjeka. Ali nije samo sakramenat krštenja nekako narušen, nego možemo reći i čitava naša kršćanska praksa gdje smo postali, dakle, nekako smo učinili našu vjeru, naše običaje, naše obrede nekako mlakima, neznakovitima, kao da više ništa ne govori samo za sebe, pa sve onda treba posebno još tumačiti i objašnjavati. Što je razlog što imamo evo takvu situaciju danas gdje se osipa broj kršćana, osobito u razvijenim dijelovima svijeta gdje su crkve sve praznije? Je li razlog tome što je crkva prezahtjevna ili pak suprotno, što crkva, što naša vjera se predstavlja kao nešto što uopće nije zahtjevno, kao neki privjesak, kao neki dodatak životu koji nema neke temeljne zahtjeve od moga života. Upravo dakle ta simbolika umiranja starom čovjeku i rađanja novog čovjeka u sakramentu krštenja, možemo reći, jedna temeljna preobrazba koju čovjek može doživjeti, taj jedan stav obraćenja gdje se čovjek mijenja, gdje se čovjek suobličuje Kristu, gdje sve ono staro, ono grešno, ono što je bilo prije, ostaje u toj vodi, voda ga čisti i izlazi kao novi, oprani, čisti čovjek, čovjek suobličen Isusu Kristu. Pa možda, jer više i nemamo, velim, te simbolike u samim obredima koje imamo u crkvi, možda nekako onda se to i ne shvaća tako ozbiljno, a nažalost evo vidimo da situacija jest takva gdje imamo krštenja male djece, roditelji koji nisu niti prije dolazili u crkvu, niti samim tim činom neće početi dolaziti
dalje i redoviti biti u sakramentima, osobito na svetoj misiji, a obećaju pred Gospodinom da će, evo u samom obredu obećaju da će brinuti za duhovno zdravlje toga djeteta, da će činiti sve što mogu, što je njihovoj moći, da to dijete i duhovno raste. Ali to često, evo, budu samo neke prazne riječi, prazne tlapnje, a sljedeći put dođu u crkvu kad je dijete na prvoj pričesti ili ako se, ne daj Bože, dogodi neka smrt bliže osobe, pa onda sprovodi ih prisili da opet pređu prag crkve. Vidimo da nešto možda ne štima u stvarima koje činimo, jer se nekako više suobličavamo u ovome svijetu, više nam je važno što ljudi misle, da se nekako ne bi zamjerili ljudima, ali zapravo onda napuštamo svoje tradicije, napuštamo ono što je nama uistinu važno. Upravo evo danas na blagdan krštenja Gospodinova, velim, kada je promišljamo o svome krštenju, kada promišljamo i o tom temeljnom sakramentu, sakramentu iz kojega proizlaze svi drugi sakramenti, sakramenat koji je na početku, koji je, možemo reći, izvor, tako evo moramo danas onda i promišljati o izvoru svoga identiteta, a to je sam Isus Krist. Ali evo, velim, situacija je takva da nažalost i u crkve unosimo, uvodimo neke običaje koji su strani, koji nemaju kršćansku simboliku, za koji moramo izmišljati neku simboliku, a one naše stare običaje koji su prepuni simbolike, tako lako napuštamo, tako lako ih zaboravljamo, tako lako ih se odričemo. Pa onda možemo se pitati da li se mi kršćani sramimo što smo kršćani pred ovim svijetom, ne želimo da nas nekako dožive kao kršćane, ili pak ćemo uistinu zasukati rukave i s ponosom reći: da, ja sam kršćanin, da, to su moji običaji, da, to je moja vjera od koje ja ne odstupam. Ali u današnjem svijetu takozvane političke korektnosti, kao da, evo, velim, se sramimo da smo kršćani, kao da želimo to prikriti, kao da želimo da ne bi netko saznao da smo kršćani, ili da, ne toliko da smo kršćani, to ćemo se hvaliti, imat ćemo zlatne lančiće oko vrata, ne znam, ili krunice, ili oznake na automobilima, ili tako nešto, ali da uistinu živimo tu svoju vjeru, da ne odstupamo ni milimetar od onoga što nam je Krist ostavio. Zato nam je važno to da ostanemo vjerni svom identitetu, svom izvoru. Stoga je uvijek dobro ići napajati se na izvor. Voda na izvoru je najslađa, tamo je najsvježija, najzdravija, tamo miriše. Kada dođe već malo dalje, tamo do neke močvare, usmrdi se i nema više te privlačnosti. Pa tako i mi kršćani, ako nismo uvijek na izvoru, ako se ne napajamo na izvoru našega identiteta, znači na Isusu Kristu, nego na nekim močvarama, na nekim tamo pritocima, tada ne možemo biti autentični kršćani, tada nismo oni koji su privlačni ovome svijetu, jer smo napustili svoj identitet, zaboravili ga i nekako prihvatili sve ono što nam se nameće od ovoga svijeta. Pa tu je, evo, već desetljećima opće raširena pošast New Age-a, koja je uzela elemente iz malo svih religija, pa tako i iz kršćanstva, sastavilo jednu religiju koja je bljutava, koja ne može osoliti ovu zemlju, ali jako privlačna, jer je sve zamotano fini celofančić i izgleda jako privlačno, pa se vrlo lako onda uvuče i u srce kršćana, uvuče se i u naše crkve, gdje te stvari na široka vrata uvodimo u crkve, dopuštamo im da se ukorijene, a zapravo su kao trojanski konj kojemu je cilj, dakle, uništiti i udaljiti nas od Krista. Onda ćemo u tom New Age-u čuti o nekakvim anđelima, pa će biti oni dućani kojima se mogu kupiti milion vrsta anđela, ali nigdje Krista, nigdje raspela. I tu je upravo, evo, nekako znak raspoznavanja, gdje možemo prepoznati duh ovoga svijeta, gdje možemo prepoznati zloga i gdje prepoznajemo Krista i duh našega Gospodina Isusa je upravo križ Kristov, jer New Age i sve te okolne stvari oko New Age-a nigdje nema spomena
nigdje nema spomena križa, nigdje se ne spominje da je po muci i smrti naš Gospodin nas otkupio i da su upravo i naše muke i naši križevi sredstva pomoću kojih se suobličavamo Kristu, pomoću kojih dolazimo i do svojeg spasenja. Tamo nećemo čuti o križu, o trpljenju, sve to nešto loše što treba zamaskirati, odbaciti ili praviti se kao da ne postoji. Ali evo, mi to prihvaćamo kao kršćani, kao sastavni dio našega života. Muka, smrt, trpljenje, nešto što nije strano nama kršćanima, nešto od čega ne bježimo, nešto pred čim ne zatiskujemo oči, nego prihvaćamo kao sastavni dio našega života, jer znamo da je naš Gospodin Isus jednako tako sve to prošao, posvetio naš ljudski život, da bi isto i mi mogli u svojim križevima i u svojim patnjama pronaći smisao, pronaći onoga koji svemu tome daje smisao. Pa evo, nekako je upravo to poziv svima nama da se uvijek vraćamo na izvore, da se uvijek vraćamo na temelje našega identiteta, onoga koji jedini može osvijetliti ovaj svijet, svjetlo koje je došlo da rasvijetli tamo ovoga svijeta. I ne moramo se bojati ako ćemo svojom autentičnošću nekoga možda i odbiti, nekoga obeshrabriti, jer upravo statistike nekako i drugačije pokazuju. Evo, u Americi su radili statistike koje redovničke zajednice primaju najviše članova, dakle koje imaju najviše zvanja. Upravo su to redovi koji su vjerni svojoj karizmi, upravo su to redovi koji su vjerni svome identitetu. Mahom su to zatvoreni klauzurni redovi koji zaista evo jednim strogim načinom života, jednim strogim tim strogom i askezom neko nasljeduju Krista, upravo oni najviše mladih oduševljavaju. Zato ne moramo se bojati, velim, ako ćemo biti na izvoru, nećemo biti ogoljeni, nećemo biti oni koji će stavljati, velim, neke te maske, pa da onda nekoga s nekim reklamama prevarimo, nego ćemo ovo reći ovako: evo, kršćanstvo je ovo, sve na stolu, i križ Kristov, i rođenje Isusovo, Isus Krist koji stavlja pred nas te zahtjeve, sve je to kršćanstvo. I moramo sve prihvatiti, ne možemo birati, ja ću ovo, ja ću ono, nego sve što je na stolu, sve je naše. Sve moramo uzeti u kompletu, dakle, čitav Kristov život i čitav Kristov poziv. Dakle, ne moramo se bojati, velim, da ćemo zbog toga nestati, jer upravo autentičnost nekako privlači, ta vjernost identitetu, vjernost karizmi privlači druge. Stoga i mi kršćani, ako ćemo u ovom svijetu živjeti autentično kao pravi kršćani, ne samo na papiru, ne samo oni koji će, velim, imati neke izvanjske znakove kršćanstva ili neke lančiće ili krunice oko retrovizora u automobilima ili neke naljepnice ili bilo kakve te druge izvanjske znakove, ali života nema, ali ćemo i dalje biti grubi prema drugima, ako ćemo i dalje biti nekako ispunjeni nekom mržnjom, bijesom, pesimizmom, ako nećemo ovom svijetu širiti radosnu vijest, ako nećemo biti optimistični i nekako druge uvjeravati zašto bismo trebali biti optimistični, jer smo spoznali Krista i njegovo spasenje, onda, velim, nismo autentični kršćani. Onda smo to samo na papiru, onda smo to samo iz nekog folklora ili običaja. Stoga, evo, kada se prisjećamo danas krštenja, prisjećamo se toga, evo, da smo pozvani svaki dan umirati tom starom čovjeku i svaki dan se rađati novom čovjeku koji je suobličen Kristu. To je taj poziv obraćenja koji moramo živjeti na svakodnevnoj bazi. A kao evo kršćani, velim, nekada mislimo da moramo činiti neka čudesa, premještati planine, činiti i pozivati na neke revolucije, revolte ili promjene čitavih nekih sustava ili ideologija, ali kada pogledamo kroz povijest, nikada crkva se nije služila takvim metodama nekih revolucija, nekih pobuna ili takvih stvari, nego upravo evo uvijek se radi na promjeni srca pojedinca,
gdje svaki od nas kao kršćanin pozvan mijenjati sebe, živjeti to obraćenje i na taj način mijenjati čitav svijet. Tako je evo i Krist radio, tako su i apostoli, tako je evo crkva već 2000 tom metodom, rekli bismo, nekako širi to kraljevstvo Božje, potiho, neprimjetno, kao kako trava raste, ne vidi se kako raste, a kad pogledaš nakon par dana vidiš da je narasla, tako evo i crkva se neprimjetno širi, neprimjetno navješćuje kraljevstvo Božje, a velim, zato smo potrebni svi mi, čitava crkva, svi udovi crkve. Pa evo i danas onda evo prisjetimo se tog svog poziva, vratimo se na izvore, budimo autentični, budimo vjerni našemu identitetu, jer bez toga pretvaramo se u neke bezlične kršćane, mlake, bljutave kršćane koji ne mogu osoliti ovu zemlju, koji ne mogu svjedočiti Krista. Pa i danas ćemo evo ispovjediti svoju vjeru kako to činimo kada dijelimo sakramenat krštenja, a nakon ispovjedi vjere ja ću evo proći crkvom, poškropit ću vas blagoslovom vodom kako bi se osjetili svoga krštenja. A vi koji pratite misu izvana, vas ću poškropiti nakon mise, a vi koji pratite evo preko interneta, možete isto tako, evo kada ću ja škropiti, uzmite blagoslovenu vodu koju imate kod kuće, pa evo napravite znak križa s blagoslovenom vodom. Izvolite ustati. Odričete li se grijeha da živite u slobodi, djece Božje? Odričete li se zavodljivosti zla da vas grijeh ne nadvlada? Odričete li se Sotone, začetnika i vođe grijeha? A vjerujete li u Boga Oca svemogućega stvoritelja neba i zemlje? Vjerujete li u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga Gospodina našega, koji je rođen od Marije Djevice, trpio i bio pokopan, koji od mrtvih uskrsnuo i sjedi s desna Ocu? Vjerujete li u Duha Svetoga, Svetu Crkvu Katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni? To je vjera naša, to je vjera Crkve, njom se dičimo, nju ispovjedamo u Kristu Isusu, Gospodinu našemu.
Obratimo se molbama nebeskom Ocu koji nas je u Isusu Kristu zamilovao kao svoju ljubljenu djecu. Za crkvu zajednicu krštenika, da ostane vjerna svome učitelju i tvoje spasenje donese do nakraj zemlje, molimo te. Za odrasle koji se pripremaju primiti sakrament krštenja, da svoje opredjeljenje za Krista svjedoče plodovima obraćenja, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za mnoge kršćane koji trpe poradi Tvoga imena, da ih ohrabriš svojim duhom i obdariš ljubavlju prema neprijateljima i mrziteljima, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve koji su odbacili ili zaboravili Tvoj milosni dar posinjenja, da i svojom svemoćnom ljubavlju vratiš na pravi put, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za ovu zajednicu Tvojih sinova i kćeri, da nas slabe okrijepiš i trajno obnavljaš na sliku svoga Sina, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za našu pokojnu braću i sestre, da se po Tvom milosrđu pridruže mnoštvu oni koji Tebe u nebu slave bez prestanka, molimo te. Gospodine, dobri naš Oče, Ti si nas u Duhu Svetom po kupelji preporođenja primio u svoj zagrljaj i svojom brižnom ljubavlju bdiješ nad nama. Očisti nas od svega što nije po Tvojoj volji, da živimo kao djeca svjetla, po Kristu, Gospodinu našemu. Blagosljen si, Gospodine Bože svega svijeta, od Tvoje dreživosti primi smo kruh što Ti ga prinosimo. Ovaj plod zemlje i rada ruku čovječi postaće nam kruhom života. Blagosloven Bog u vijeke. Blagosljen si, Gospodine Bože svega svijeta, od Tvoje dreživosti primi smo vino što Ti ga prinosimo. Ovaj plod trsa i rada ruku čovječi postaće nam piće duhovno. Blagosloven Bog u vijeke. Molite, braća i sestre, da ova moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Gospodine, danas slavimo dan kad si Isusa objavio kao svoga ljubljenog Sina. Primi naše darove i daj da postanu Kristova žrtva, kojom si oprao grijehe svega svijeta. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I duhom tvojim. Gore srca. I imamo kod Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. U istine dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine Sveti Oče, svemogući vječni Bože. Ti si na Jordanu čudesnim znakom navijestio novo krštenje i Krista si glasom s neba kao svog ljubljenog Sina objavio. Ti si Krista pomazao Duhom Svetim da riječ Tvoja prebiva među nama, da siromasima donese blagovje spasenja. I stoga te s nebeskim silama na zemlji vazda slavimo i kličemo bez prestanka. Svet, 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 Gospodin Bog Sabaoth, puna su nebesa i zemlja Tvoje slave, Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini. U istinu sveci, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom Duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati.
Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali dade učenicima svojim govoreći, uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koje će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi zajedno s Papom našim Franjom, biskupom našim Antonijem i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u Tvom smilovanju. Privedi svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama da zavrijedimo biti sudionici vječnog života s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, svetim Josipom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. O Kristu i s Kristom i u Kristu Tebi, Bogu Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Djeca se Božja zovemo i jesmo, stoga puni pouzdanja molimo. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, Oci i zala. Daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljestvo i slava i moć u vijeku. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I s duhom tvojim. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj. Evo jaganjca Božjeg, evo onoga koje oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša.
Pomolimo se. Gospodine, nahranio si nas svetim darom, molimo te da vjerno slušamo Tvoga jedinorođenca, te se zovemo i budemo Tvoji sinovi i kćeri. Po Kristu, Gospodinu našemu. Izvolite sjesti, poslušajte obavijesti. Preminuo je Marijan Gorički, sprovod će biti utorak u 10 sati, pa pokojnog Marijana preporučujemo milosrđu Božjem, a obitelji izražavam sućut. Za crkvu Svetog Franje oštećenu u potresu u ožujku, evo prikupili smo od lipnja prošle godine još dodatnih 26.500 dolara, znači evo sve ukupno od ožujka, jer kad smo počeli prikupljati, se zajedno evo, prikupljeno je 56.500, pa evo hvala od srca svima koji su sudjelovali, novac je poslan evo za obnovu crkve Svetog Franje na Kaptolu u Zagrebu. Najavljen zaračnički tečaj koji počinje u petak 12. veljače u 7.30 na večer. Prethodne najave i prijave nisu potrebne, evo samo je potrebno doći. Što se tiče ove naše korone, pravilo je dakle jedna osoba na 4 kvadratna metra do maksimalno 100 vjernika u crkvi. Evo, ako dođe više ljudi, mogu pratiti ispod nastrešnice vani na ekranu. Oni koji su vani, koji će biti vani, vrlo je važno da sjede na predviđenim mjestima, dakle na plavim stolcima, a i stavili smo ispod ovog tu balkona i tamo ispred centra, dakle pod krovove, još i klupe. Važno je znači sjediti na predviđenim mjestima. Stolice nije dopušteno pomicati i približavati drugima, znači kako i nađete, onako koš šahovnica su poredani, tako ih i ostavite i tako samo sjednite. Za vjenčanja i sprovode vrijedi pravilo od 100 ljudi maksimalno, znači samo što stane u crku. Nošenje maske je obavezno, vidim da evo imate, ako neko slučajno zaboravi, evo sam naručio maske pa imamo ih ovdje dovoljno, ako neko zaboravi samo recite našim volonterima koji će vam dati masku. Znači, ovu masku nosite cijelo vrijeme, osim kada idete na pričest i evo čitači, znači kada čitaju ne moramo nositi maske i ja kada pričam ne moram nositi masku, a ja skoro cijelo vrijeme pričam, tako da evo i zaboravim kad trebam staviti, pa evo tu odavde mogu sad ovako. Podsjećam da je naš nadbiskup Antoni dao dispenzu od sudjelovanja na nedjeljnim svetim misama za vrijeme dok traju ovakve restrikcije. Pa evo, znači, stariji koji su lošijeg zdravlja, kojima su i liječnici preporučili da ne izlaze gdje su veća okupljanja, neka evo prate misu preko interneta. Registracije putem QR koda su obavezne, pa ako imate ove pametne telefone, evo nosite i sa sobom, ima tu naših volontera, naši mladi koji su se evo uključili, zahvaljujem svima, koji će vam pomoći rado, ako negdje zapne, malo će vam pokazati, naučit će vas. Pa evo, učite se, to će svugdje sad biti potrebno, pa evo, bolje da se onda tu naučite, gdje vam ima i ko pokazati sve, pa ako imate, velim, te pametne telefone, nosite ih i da onda ta registracija bude brža. To je to što se tiče ove korone. Sad kad imate maske, sad možete zijevat kod propovjedi, ja ne vidim. Sad mi svi izgledate zainteresirano, ali dobro je. Samo, ako ja predugo, samo onda očima okrećete ili ovako malo glavom, onda ću ja znati da treba stati reći amen. Dobro. Što se tiče evo, ove naše humanitarne akcije za prikupljanje pomoći za potresom pogođena područja, prikupljeno je, ono kad mi smo dakle, počeli skupljati odmah drugi dan kako je bio potres, i evo tih prvih 5 dana, prikupljeno je 50.000 dolara. Novac je poslan Draganu Grizelju, našemu Franjevcu i župniku župa Petrinja i Hrastovica. Dio će ići za župu Hrvatski Čuntić, koje je isto tamo stradalo dosta stanovništvo. Pa evo, hvala od srca svima koji ste sudjelovali, koji ste tražili potvrde, možete i podići u našem dućanu. A evo danas možete i dalje uplaćivati svoje donacije, bilo ako koristite onaj direkt depozit, znači ono preko interneta, preko mobilnih aplikacija, ako znate slati novac, najbolje je dakle direktno na račun St. Anthony's Bread Australia, znači Kruh Svetog Ante Australija,
to je jedna humanitarna udruga, dakle, registrirana ovdje u Australiji, koju vode naši bosanski Franjevci, fra Miroslav Jelić u Kamberi, fra Ivo Tadić u Vologongu, a evo svi smo nekako uključeni u to, svećenici ovdje u New South Walesu. Pa evo, broj računa imate na plakatu koji je na izlazu iz crkve, ja sam taj plakat zakačio i na listić naš, tako da evo imate to i kod kuće. Znači, direktno na bankovni račun Kruha Svetog Ante Australija, osobnim dolaskom, bilo u naše crkve ili klubove, popis mjesta gdje se primaju vaše donacije isto tako je na tom plakatu. Znači, bankovni račun, onaj koji sam u početku dao, Franciscan Fathers i onaj PayPal račun, nemojte više tamo, dakle, uplaćivati, slati svoje donacije, nego velim direktno na račun St. Anthony Bread Australia ili osobnim dolaskom na mjesta koja su nabrojana na plakatu. Tamo je, dakle, sve ovo, sve informacije su na priloženom plakatu. Bilo gdje, dakle, da donirate na tim mjestima, sve to ide na račun Kruha Svetog Ante, s kojeg se onda šalje za Hrvatski Caritas i Caritas Sisačke biskupije. Tako da, evo, bilo gdje uplatite, dakle, sve ide na jednu hrpu i onda se šalje, dakle, Caritas Hrvatske, Caritas Sisačke biskupije. A danas i naredna još dva tjedna možete svoju donaciju uplatiti i vani na izlazu iz crkve, jer su se u ovu humanitarnu akciju uključili naši susjedi, naselje kardinala Stepinca, pa i oni, evo, kao dio godišnjeg Australia Day Appeal prikupljaju vaše priloge i šalju za pomoć potrebnima u Hrvatskoj koji su stradali od potresa. I taj novac, dakle, isto ide na račun Kruha Svetog Ante, tako da je stvarno, evo, svejedno gdje ćete uplaćivati, dakle, gdje vam je zgodnije, gdje vam je bliže, gdje vam je lakše doći, tamo možete dati svoju donaciju. Ako i tražite one potvrde za povrat poreza, kod uplate donacije dajte, naglasite to i dajte još svoju adresu koju moramo navesti na potvrde. Evo, tako lijepo smo se zaista uključili, evo, organizirala se, evo, i čitava hrvatska zajednica New South Walesa, Queenslanda i ACT-a, tako da, evo, svi smo zajedno u tome, prikupljat ćemo vaše priloge do kraja ove godine kako bi se pomagali oni koji su u potrebi. Kada malo sve ovo utiša, kada dođu druge vijesti, kada ih se zaboravi, evo, mi ćemo tokom čitave ove godine pomagati, dakle, treba ih i hraniti, treba im i lijekove, dakle, sve što je potrebno. Ljudi koji su i prije ovog potresa bili siromašni, da smo i prije to radili, ne bi im škodilo, a evo sada na poseban način još. I sve njih i čitavu ovu našu zemlju preporučam u vaše molitve. Izvolite sada ustati i neka vas, evo, u vašim nakanama da živite obraćenje, da budete svjedoci Kristovi ovome svijetu, neka vam u tome pomaže i Božji blagoslov. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Bogu.